Alright, hold together. Seljačna jedna. Koliko si imao trofeja? Šta pokušavaš, Mekonja? Jedan uleti unutra, šta se stiskao tu kod 5 maraka usitno. Znači moram sam sebi šamara, brate, upalit. Pa tašo mi dođem da ovu tašaturu sebi ovako. U subot ide 24 sata live streamer, tako da... Vi stvarno misli da ću ja zaboraviti. Joj, sine, pa gdje ću ja da zaboravim onu najbitniju stvar koju radi već 61 na zaredom i nikad mi ne može dosaditi, jer jednostavno ono što ti džabe neko da, uzmi i napravi od toga 100 nekih drugih stvari. Tako da, ljudi moji, dobrodošli u novu epizodu Brawl Starsa na mom kanalu. Uglavnom, koliko ne znate tko je ovo precijenjeno lice, ja sam Tinex sa Tinexovog kanala i preplatite se na kanal koliko ste novi, jer tako mi malo fali do 100.000 subscribera, ali nikako da do njih dođem. Tako da preplatite se na kanal, uključite notifikacije, lajkujte ovaj video, ajmo da ovaj video dođe do magičnih 700 lajkova. 700 lajkova bit će sasvim ok. Uglavnom, da ne ljubimo više, idemo se baciti ovaj Brawl Stars video. Pozdrav ekipa, valjda ste svi već čuli za Boosteroid, ali ako ga nemate, ukratko ću vas upoznati sa njime. Uglavnom, Boosteroid je usluga koja vam pruža mogućnost igranja igara na bilo kojem uređaju bez posjedovanja fizičkog hardvera potrebnog za obradu ili da je potrebna lokalna kopija same igre. Da vam olakšam, Boosteroid je Netflix za igre, koji na isti način revolucionira tržište igara i računala. Nitko ne treba snažno računalo ili radnu stancu da bi imao najbolje igračko iskustvo. Uz Boosteroid, budućnost igara je jednostavna, kao i otvaranje nove kartice preglednika za igranje najnovijih objavljenih igara. Najbolji dio ove platforme za igre je da u pregledniku možete igrati sve, čak i u svom pametnom telefonu, i na taj način možete u bilo kojem trenutku internetsko razgovarati i provjeriti svoj status. Ja sam već preplaćen za 49,89 eura za cijelu godinu, tako da i vi požurite i preplatite se na Boosteroid sljedeći vezu u opisu, tako da cijene su posebne i još uvijek dostupne za sve vas. E sad, ljudi, pitanje je zašto nemam ovaj puta i za Big Box. Jednostavno, vidjeli ste u prošloj epizodi da nisam, ali bukvalno nikako, bravlere dizo, znači jednostavno 549 i to je praktički to. Neki su tu bili preko 550, tako da dobio sam nekih, hajmo reći, oko 900, ako se ne varam, star poinca za ovu sezonu, tako da nije loše, iskreno moram priznat. Međutim, kao što možemo ovdje da vidimo, ovaj puta imamo samo za Mega Box, nažalost drugi bravlera nemamo da nešto sad drugo uradimo. Međutim, mi ćemo uzeti ovo jer naravno traje još jako kratko, tako da vidimo da li će išta tu da iskoči. Naravno neće, međutim danas moramo da upgradeamo još brawlera. Kao što vidite, trenutno imamo 2400 coinsa, tako da neki još brawlera tu možemo upgradeovati. Evo, tu ćemo malo dići i našu bejcu i ajmo odmah dići skroz na power 9, tako da možemo očekivati od nje sad star power, točnije 2 star powera, tako da bejce možete lijepo. Evo, odmah ćemo to odigrati, pošto ona nam je na 548, a bio bi red da je dignemo je na 6, jel tako, ljudi? Ja mislim da je potpuno to logično, tako da Brawl Ball, da vidimo kakav nam je on, da li će nam Brawl Ball donijeti ovdje malo sreće. Pokušat ćemo, nikad ne možemo da znamo ukoliko to zapravo i ne probamo, tako da sad Brawl Stars, možete lijepo, daj mi normalne teammate, jer samo to želim, samo to želim danas. Jel to puno? Hitali smo te. Ko će sad da nasjene? Ti ćeš da nasjeneš, okej. Ko sad smije još da nasjene? Aha. Ej, jesam nikoga hitao? Nisam tebe hitao, dobro. Dođi vama. Ej, hit, ma. Joj, pa ti si dede... Ne, ja sam na kraju krajeva umro, zato jer sam ja smotana osoba, jer igram konstantno na PC-u, a to ne volim. Ali jednostavno morat ćemo uskoro, ljudi moji, prijeći na mobitel ukoliko želimo da snimamo Brawl Stars, jer ovako više ne ide. Vidiš, ja ovdje previše autima, samo stićemo ovaj neki bagavi space i ništa se praktički ne... Jao! Ne, brate, šta radiš, Jesse, vola, šta radiš, majke ti, ma šta tužan smiley, pa trebate tući lopatom preventivno preko faci. Brate, mi smo i porokali. Stani, ček, stani bolan, vidi, de... Aj sa vrat se, tamo je opal sam sebi šamar, molšta lijepo. Ja njega, on mene, pa ne može, ako sam ja njega ubio, on mene, nek jedan ostane živ, pa makar evo on, ovaj puta nek on ostane živ. I pa ja sam imao i ove gadgete, ma ja to ništa ne koristim, ja totalno to zaboravim. Vidi, ma gdje si pošao? Pa evo, na vama je sad ostalo samo tu neki sitniš da odradite, međutim vi niste sposobni ni to. Da li će se on uspjeti zaletiti na nas? Neće, naravno, i bolje te da bježiš tamo negdje drugo. A kako ovaj 8-bit svaki puta me dohvati, druže, da li si... Vidi ovo. Da li si realan, brate, kako me dohvatiš svaki puta? Znači ova igrica je počela nam toliko žicirati, ja ću ovu igricu uskoro i da obrišem, znači boli me iskreno briga, ima da ovo obrišemo totalno. Vidi ovo, pa... Aj nešto uradi, evo nešto uradi, ovo ćemo probati ovdje nešto ko da zaštitimo. Vidi ovo, kako se ti hilaš toliko legendo, alo? Šta se dešava? Hitali smo nekoga, nice. Ko će sada naleti ovdje? Ko će, ovo niste smjeli da vidite. Jao, prvi win pa lose, ovo mi se ne piše dobro. Znači ova sezona će onda biti katastrofalna. I Diki nam je, samo evo vi koji znate engleski recite ovdje ovim koji ne znaju što znači Diki, malču lijepo. Čovjek nas je sa Dikijem pobjedio. Uglavnom, Bejce, hvala ti puno što si tu bila, međutim, ja s tobom više ne mogu da igram, ajmo probati sa Bom na ovoj mapi, mislim da će on biti sasvim pizzikato, ukoliko ne bude niti jedan trover, ukoliko ne bude imao Dynamika, Barlija ili čak Tika, imaju Barlija. Aj majko, sad vidite zašto, vidi smrada, smrdo jedan, pa sad ćeš da vidiš, vidi ovog brata, Šta je on uradio ovdje, znači gotovo mi se krešala igrica koliko se frajer zaletio. Zajunio se bajamo kada me ko džabe 50 maraka dao. Aj vam. Vidi šta frajko radi. Frajko, šta radiš ti? Aha. Aj raznes to tu. Brate, ne može mi se mica frajer. Brate, šta se dešava? Nije mi se mogao micat frajer. Šta misliš da te ja malo ovako pogodim par puta? Može. I sad ovdje da napunimo malo ulte. Nemoj raznije. Pa što si morao, seljačno jedna? Što si morao raznijet? Aj sad nek neko gore nas... Vidi ovog glika. Ne žede me, gdje si došao? Ma ti došao kod Tinexa, Ne moraj. Hoće li bi gore razvaliti šta ono? Mene sad to živo interesa. To, raznio sam Barlija. Nice, Sarino, nice. Čekaj, vrate, prestan me gađat, bolan, šta ti je, šta se dešava? Mi imamo krova koji bukvalno nije ništa uradio cijeli game, nice. Aha, vidi evo ga, Barlij, debala, vidi. Te ubij ga, hoš ga ubit, pajd, ono. Hoš ga ubit, evo ja ću pomoći ovdje. Aha, Jess pošao, Jess, doktore, drž mi se, nemoj mi tu se igrat životom. Opala, jedan nasio, ma bravisimo, mi ćemo ovdje malo da napunimo ovo, hoće li ko nasjest, nije niko, jes neko nasio, evo, još jedan neće, ali lopta je tu blizu ove bombice, ja samo čekam da neko na nju nasjene, pošto imam takav neki feeling za ošćaj, to, kako sam ja to prognozirao, ne brote tam onda opalim, 30 sekundi ostalo. I ovo je sad ili nikad, bukvalno sad ili nikad. Ajde sad, pa šta ga napadaš, pa trebaš opalit jedan š... Samo ga... Kako može on umrijeti? Koliko ste imali trofeja? Ovaj lik je imao 17.800, baci svoj akaunt u smeće, ti si imao 14.500, ti molim te otiđi na stadion, otiđi, pokušaj skočiti na koš, prođi kroz koš i na kraju pas dole na glavu da više nikad ne zaigraš Brawl Stars, možda lijepo. Ali kako mene zapadne ovakav lik koji ne može ubiti likove koji su praktički close range. Ali ne, oni, evo vidi, sad će ovdje nas maksane da nafaksa, brate, znači ko da smo teherči, gledaj ovo, pa Roso šta radiš tu, ništa nam u bušu, vidi, šta nam ti možeš u bušu pomoći, ništa nam u bušu ne možeš pomoći, evo onaj se umrli, bravo majmune, sad će meni ovaj raznijema, bravo majmunčino. Tako treba da se ponaša. Pa gdje si ti pošao? Pa gdje bježiš od mene? Stani bolan. A stane, hoće li nasjesku? Hoće li ko nasjes? Vidi ova, vidi ova šta pokušavaš. Šta pokušavaš, Mekonja? Jedan uleti unutra, šta se stiskao tu oko 5 maraka usitno. Vidi, vidi, vidi. I sad će mi daj na kolje rastort, znači, vidi ono što malo što sam ga izgađao. To, ajmo ulijeći mali, tako je rok. Sto... Šta bolam, pa šta radite vas dvojica? Mrča dole, molim te mi reci, šta radite vas dvojica? Vidi ovo, pa ja ne mogu sad ovdje ništa, brate, šta mi radiš, ohani malo. Vidi Rose, Isuse Bože, Rose, znači dođe mi, pa tašo mi dođe da ovu tašaturu sebi ovako oddavu, dozvali. Joj, Brawl Stars, šta mi radiš? Majke mi te, neću više zaigrat. Znači, tražili ste novu igricu, birajte dole novu igricu u komentare. Brawl Stars više ne igramo, hvala. Moću nešto drugo, nešto novo, vidi ovo. Aj sad, pa de... Vidi, hoćete ubit druže, vidi ovo. Ali ne možeš ga ubiti, brate, lijek jednostavno previše dobar da ga ne možeš ubiti. I sad sam slomio tastaturu zbog debila. Evo, gledaj ovo. Kako, evo vidi ovo ovdje. Vidi ovdje, znači rupetna se brale moj napravila. Mogu 400 indijanaca strpa, brati, prevez preko granice, ono. 3 gema, 3 je izgubljeno. Ovo je najnesretniji game do sad, znači mrš, neće se više igrati. Adios amigos. Uglavnom ekipa, ukoliko ste uživali u ovoj epizodi kako rageam, molim vas lajkujte video, pretplatite se na kanal i naravno mi se vidimo i čujemo u idućoj epizodi, a do tad, adios ekipa.